Dobar dan, poštovani gledatelji, i dobrodošli u Dom na kvadrat. I ovoga smo se puta potrudili da sakupimo što više savjeta kako bi i vaš dom postao ljepši, ugodniji i funkcionalniji. Evo što izdvajamo iz emisije. 5 izvrsno uređenih spavaćih soba. Kako u svoj dom unijeti bakrene detalje? Imamo 2 ideje kako proljeće unijeti u svoj dom. Naša ovotjedna rubrika Dom na kvadrat bavi se samo jednim dijelom doma, spavaćom sobom. Ona može biti luksuzna s garderobom, s džakuzijem ili pak s pogledom na cijeli grad. Isto tako može skrivati i genijalna dizajnerska rješenja. Pogledajte koja. Kad raspolažete s dovoljno kvadrata, uređenje kutka za spavanje nije problem, a on može izgledati jako raskošno. Na ovom katu je master bedroom, dakle roditeljska soba, ali sa svim mogućim nekakvim dodacima koje zapravo omogućuju ovaj veliki prostor. Dakle, tu je, ne znam, garderoba, velika kupaona, sauna. Prostor je organiziran kao kružni tok, tako da se zapravo iz svake prostorije može zapravo ući u drugi dio kata. Spavača je soba uređena vrlo jednostavno, a u njezinu je središtu tapecirani krevet. Zbog jednostavnosti ona odiše posebnom elegancijom koja je dodatno naglašena štukaturama. U wellness zoni se pojavljuju elementi drva koji dalje dominiraju prostranom prohodnom garderobom. Osim velikog broja kvadrata, luksuznim se može smatrati i impresivan pogled. Nalazimo se na prvom katu. Inače, nadmorska visina ovdje je nekih 600 metara iznad razine mora. Stoga imamo cijeli grad na dlanu, a prekrasno je naravno ujutro zato što je pogled prema istoku, a isto tako na večer kad se sva svjetla u gradu upale, isto je fenomenalan pogled. Imate osjećaj kao da ste u nekom LA-u. Zato smo stavili ovaj krevet ovako u centar sobe, da se zapravo oko njega može hodati cijelo vrijeme. Cijela soba djeluje poprilično impozantno i zbog toga što ima visoke stropove, a to je dodatno naglašeno korištenjem dekorativne opeke na dijelu zida. A sada idemo u sobu skromnije kvadrature. Pametnim dizajnerskim rješenjima i u manje kvadrata može se smjestiti takozvani master bedroom s kupaonicom i garderobom. Ugradbene ormare nismo htjeli previše naglašavati, htjeli smo da oni budu dio same arhitekture stana. Pa čak smo i koristili neke male trikove tako da bi prijelaz između samog zida i ormara radili sa nekim malim detaljčićima tipa implementacijom ogledala i letvica na samom prijelazu. Druga dva ogledala nalaze se na rubovima kreveta i dekorativnog su tipa. Između njih se nastavlja drvena obloga koja daje dojam impozantnog uzglavlja. Kod uređenja roditeljske spavaće sobe detalji su vrlo važni jer su to sobe u kojima se trebamo osjećati opušteno. Kad uređujete pak dječje sobe, ti se detalji brzo mijenjaju, pa za njih vrijedi jedno drugo pravilo. Dječje sobe u principu su uređene vrlo neutralno. Tonovi su znači bijela, svjetlo siva i boja prirodnog drva, kako bi tokom godina, u biti s rastom djece, mogla i sama soba u principu dobiti potpuno novi izgled. Opremite li ih namještajem po mjeri, on će biti potpuno neprimjetan i stvoriti pozornicu za sve važne događaje vaših mališana. A kad narastu, njihove spavaće sobe često postaju i dnevne sobe, pa trebaju imati mogućnost prilagodbe. Prilagodba nije na odmet ni spavaćim sobama za odrasle, jer ponekad nam treba taj neki dodatan kutak u domu. Meni je bilo jako važno da ima prolaz sa obje strane, da niko nikog ne preskače, tako da ima i sa strana i sa prednje strane kreveta se može proći. A isto tako im je bilo jako važno, s obzirom na to da su skladatelji, dobiti ovaj radni kutak da kada u dnevnom boravku netko svira, da se druga osoba može zatvoriti ovdje i u miru nešto raditi na računalu. Tako da nam je zapravo ta širina spavaće sobe ispala prednost u konačnici, jer smo smjestili ormare, velim da je ona kraća, ne bi nam stao ovaj radni kutak koji se baš lijepo tu uklopio. Međutim, ono što zaokuplja pažnju u ovoj sobi zasigurno je bordo tapeta i crveni krevet.
Smaragno-zeleni dekori pomalo umiruju energičan interijer, ali očito je da je namjera bila da soba pršti energijom. S obzirom na to da je to najintimniji dio doma, upravo si u njemu možete dati oduška i urediti ga tako da oslikava vašu osobnost. Već nekoliko sezona bakar je dio modernih interijera i to ni ne čudi s obzirom na doživljaj koji pruža. Bez obzira na široku lepezu proizvoda u ovoj boji, s tim elementom u prostoru ipak treba malo pripaziti. Zadnjih nekoliko godina bakar u interijerima je sve popularniji. I nalazimo ga dosta u rasvjetnim tijelima, ona su kao akcenti u interijeru i imamo ga u svim mogućim oblicima. Znači on čak može biti matirani, visoko polirani, može biti u listićima, znači ima više načina na koji je on apliciran, recimo ako govorimo o rasvjetnim tijelima. Bakar je svakako poželjno unositi u detaljima. Osim rasvjetnih tijela, znači on može biti na figurama, znači koje nosimo na skulpturama, može biti u podnim oblogama, u čipsevima, može biti velike ploče koje su prelivene bakrom, znači možemo to stavljati na zid. Ako ne želimo tako te velike površine, znači možemo dodati u okvirima, možemo dodati u tekstilu, sada je jako popularno, ima jako lijepih izvedenica u tekstilu, recimo zastori, dekori, znači nadstoljnjaci i te sitni asesori. Interijera. Unatoč širokoj lepezi, treba pripaziti na količinu bakrenih elemenata koje unosimo u interijer. Kao u svemu možemo pretjerati sa bakrom u interijeru. Po meni bi to trebalo biti točka na i. Znači prvo bi trebalo imati misao vodilju, koji stil želimo. Mislim, bakar on otvara interijer kao zlato i kao srebro. Trebali bi uopće znati koju količinu želimo akcenta u prostoru. Znači ako želimo manje, ja bih svakako preporučila da to bude manje, znači time ćemo imati veći doživljaj. Najveći efekt bakar zasigurno postiže u kupaonicama. U interijeru ga je najbolje kombinirati sa jednim neutralnim bojama. Bakar jako lijepo ide uz bijele interijere, zatim uz sive koje su neutralni i uz crne. Možemo ga kombinirati recimo uz neku tirkizno zelenu, ali tu već moramo biti jako pažljivi. Nije ga poželjno kombinirati s većinom ostalih metala, jer je sam po sebi dominantan. Bakar možemo kombinirati po meni samo sa crnim čelikom, da izgleda dobro i da nije pretjeran. U kojem god stilu uredili vaš prostor, elementi bakra će ga zasigurno učiniti toplijim i posebnijim. Ako ih u prostoru imamo ili planiramo, stepenice su dio interijera na koje moramo obratiti posebnu pozornost. U sljedećim minutama donosimo kakve sve stepenice mogu biti i što je u trendu. Stepenice koje vode na kat nekad su imale samo funkcionalnu svrhu i najčešće su se smještale u zasebne prostorije. Danas one u interijeru imaju i važnu estetsku ulogu. To vertikalno spajanje se stavlja u prostor dnevnog boravka, gdje onda stepenice imaju i estetsku ulogu, a često znaju izgledati kao skulpture i zapravo podići cijeli prostor. Stepenice zauzimaju dosta prostora, pa je prije projektiranja važno odabrati pravi oblik. Ravne ili stepenice koje idu u više smjerova nije svejedno ako imate ograničen prostor. Ravne su jednostavnije za korištenje, ali zauzimaju puno više prostora i zato kad imamo male prostore se često odlučujemo za spiralne stepenice. Optimalna visina gazišta je nekih 17 do 18 cm, ali to imitira prirodno penjanje. Najčešće širina bi trebala biti minimalno 80 cm u nekakvim privatnim prostorima, dok je u javnim prostorima obično 1 metar. Ovisno o mogućnostima i životnim navikama, biramo optimalan oblik, a dizajnerske su opcije danas nepregledne, posebno u modernim interijerima. Moderna gradnja danas dozvoljava i konzularna stubišta. Kada su gazišta stepenica sa jedne ili sa obje strane uglavljena u zid, ali to je jako bitno provjeriti statiku jer zid mora imati posebnu nosivost. Takva stubišta su jako lijepa i tražena, ali kako nemaju ogradu, nisu za svaki prostor, primjerice za onaj u kojem borave mala djeca. Ograde su važan element koji uz sigurnost daju i naglaske u interijeru.
Trend koji sad prevladava su drvene letvice, koje dovoljno zaklanjaju pogled na drugi kat, ali i puštaju dovoljno svjetla na stubište. Sve se češće koristi i staklo, jer je prozračno i ne zatvara prostor. Nekakva standardna visina ograde je 110 cm. Konačna cijena stubišta na kraju ovisi i o izboru materijala, a oni mogu biti uistinu različiti, bilo da ih koristimo samostalno ili u kombinaciji. Najčešće su to kamen, beton, metal i drvo koje daje posebnu toplinu prostoru. Mogućnosti je uistinu mnogo. Prostor ispod stepenice je vrlo često neiskorišten, pa sam se ovdje odlučila tu napraviti dodatni prostor za odlaganje. Ispod višeg gazišta imamo klasično otvaranje, dok ispod nižeg gazišta imamo elemente na izvlačenje. Pametnim projektiranjem stepenica možemo dobiti multifunkcionalni, vizualno istaknuti prostor, koji će svakom stanu ili kući dati jednu posve novu vrijednost. Stiglo je proljeće i vrijeme je da ovogodišnje doba unesete i u vlastite domove. Inspiraciju kako to napraviti u različitim dijelovima doma s nama je podijelila dizajnerica interijera Andreja Pažić. U ovom dnevnom boravku radi se o tamnom namještaju i još sa tamnom bojom zida, te ovim trosjedom u smaragdnoj boji i daje nam jedan vrlo onako zimski i malo hladniji ugođaj. A da bismo dobili jednu vedrinu prostora, ne mijenjajući velike komade namještaja, tu onda možemo dodacima poput tepiha, tabureja, jastučića, cvijeća osvježiti prostor, da on dobije jedan novi izgled. Nakon manjih komada namještaja, dizajnerica interijera bacila se na dekoracije. U odnosu na prethodnu dekoraciju ovog interijera koja je imala cvjetni motiv, malo jakih boja, mi smo ovdje unijeli malo blažu rozu boju i poigrali smo se s nekim geometrijskim oblicima koji se vide i u taburejima i u uzorku jastuka, a kao cvjetni motiv dodali smo cvijeće. Odabirom pastelnih boja, upomalo težak i izražajan interijer, unesena je potrebna prozračnost. Proljetni se duh u njega nanovo može unositi promjenom sezonskog rezanog cvijeća. Ovaj dnevni boravak ima i svoj kutak za opuštanje, kojim dominira cvjetna fotelja. Nju je dizajnerica odlučila zamijeniti manje izražajnim komadima namještaja, koji će se uklopiti u ostatak interijera. Ovdje smo maknuli fotelju cvjetnog uzorka koja je bila onako jaka i dominantna i stavili smo zelenu boju tako da pratimo i ostatak uređenja dnevne sobe. A također smo i neke druge elemente dodali poput tabureja i detalja u tim rozo-bež pastelnim bojama. Dizajnerica je naglasak stavila na zidnu sliku s motivom ptičica kako bi razbila tamni dio zida i namještaj. Tamne boje u interijeru nisu nužno zimske, jesenske boje. Mi sa dodacima možemo jako lijepo ih kombinirati i da se osjećamo ugodno i u drugim godišnjim dobima. Osim klasičnog namještaja, dozu ozbiljnosti dnevnom prostoru daje i odabir materijala. U ovom prostoru dosta je zastupljen materijal baršun kojeg možemo vidjeti na tabureu i fotelji i ostatku namještaja. On je dosta popularan u zadnje vrijeme, vrlo je ugodan, a jako lijepo se
tapa sa drugim materijalima u prostoru. A sada je vrijeme za blagovaonicu. Ova blagovaonica uređena je u rustikalnom stilu sa puno drvenih i bijelih elemenata i sa puno pastelnih boja na zidu. To nam uvelike olakšava unošenje proljetnog duha u nju. Budući da se bliži Uskrs, dizajnerica se odlučila za prigodne dekoracije. Dekoracije za stol birali smo da nam odgovaraju sa stilom uređenja ove blagovaonice. Birali smo prirodne materijale, znači da su ukrasi od grančica, od drveni ukrasi, a suđe ono opet odgovara bojama, da su to nekakve pastelne roze i zelenkaste boje koje zapravo imamo sada sve više u prirodi. Odabir takvih dekoracija omogućio je da se jedan detalj istakne. Kod ovakvih prostora uvijek pazimo da pažnja bude usmjerena onda na jedan ili dva, najviše dva elementa, a drugo da je manje uočljivo. Ovdje smo to odabrali u detalji jastuka koji ovoga paše sa tapetom i malo podigne cijeli prostor. Nakon tmurnih i hladnih dana, vrijeme je da u svoje domove unesete svjetlost. Pa sigurno bismo mogli reći da proljeće samo sa sobom nosi puno svjetlih boja, jer u zimi smo bili zatvoreni sa plavim, zelenim, tamnim tonovima, a u proljeće su nam dobro došli svi tonovi pastelnih boja. A u ovako skladno i živahno uređenim interijerima spremni ste za proljetne avanture. Nastavljamo s dekoracijama. Uskrs nam je sve bliže i mnogi za ovaj blagdan ukrašavaju svoje domove. Odličan primjer kako to možete učiniti dala nam je dekoraterka Dea Gajdek. Uskršnji vijenci ukrasit će vrata svakog doma ili unutrašnje zidove. Danas ćemo napraviti dvije verzije uskršnjeg vijenca. Prva verzija bit će od maslinovih grančica, a drugu verziju ćemo napraviti od suhog bilja. Vijenci se pletu na krug sačinjen od grančica, cica, maca. Izradu započinjemo tako da uzimamo žicu i žicu pričvršćujemo na jedan kraj. Motamo ju oko vijenca, 1,5 krug, i nakon toga je učvršćujemo tako da radimo čvor. Odnosno, vrtimo jedno oko drugoga, te napravimo još jedan krug. Kako radimo vijenac od maslina, maslinu ćemo narezati na jednake dijelove, to jest na jednake dužine. I uzimamo jedan buntić od recimo 4 do 5 grančica maslina, stavljamo dio, na dio gdje smo stavili žicu, te sa žicom osiguravamo za vjenčić. Nakon toga ponovno uzimamo nekoliko grana, stavljamo niže i ponovno vrtimo žicu. I tako nižemo buntić za buntićem dok krug nije pun. Dobra stvar u izradi vijenaca od maslina je to što ne možete pogriješiti, što je čupavije, to je ono simpatičnije. Izabrali smo maslinu kao materijal s kojim ćemo raditi vjenčić, zato što je ona nekako blisko povezana sa Uskrsom i ovim razdobljem. I također vrlo je lako raditi s njom dok je svježa, a kada se posuši nakon nekog vremena, ona i dalje izgleda lijepo i ostaje u svojem obliku. Kod završetka kruga zna biti malo zeznuto zato što kraj prekrivaju početne grane, i kada vežemo taj krajnje grančice, malo podignite rukom desnom dok vežete s lijevom te grančice kako ne bi zahvatili sa žicom ove druge grančice. Ove zadnje grane također možete malo skratiti kako one ne bi podizale prednji dio vijenca. Sada ćemo žicom napraviti malo veći luk, ostaviti krug ovdje, provući ga ispod i
žicu, kolut, provući kroz tu rupu kako bi dobili čvor. I povučete. I to je to. Masline su sad sve osigurane i neće se pomicati. Kad ste gotovi s pletenjem, vrijeme je za trakicu i mašnicu. Danas sam se odlučila za jednu dosta jarku boju, narančastu, kako bi nas podsjetila na proljeće. Traku režemo na bilo koju željenu dužinu, na koju želite objesiti vijenac. Ja sam odrezala otprilike metar, te vežem tamo gdje nam je bio kraj. Mašnicu vrućim ljepilom pričvrstite na sredinu vjenčića, a njegov izgled upotpunite leptirićima. Druga verzija uskrsnog vjenčića bit će u žarkim bojama. Fuksija, roza, narančasta, ljubičasta činit će savršenu cjelinu. Izabrali smo vrstu biljaka koja se zove falaris. Ona dolazi u fuksija, rozoj i narančastoj boji. Narančaste nigele, posprejani rozi lan i ljubičastu staticu. Ona nije sprejana. Radimo isto kao i vjenčić od maslina, uzimamo male buketiće i vežemo na vjenac sa žicom. Raznoliko stavljamo buketiće kako bi on bio živahniji, a ne da je sortirano sve po bojama. Ovaj vjenac nećemo oplesti do kraja, već ćemo ostaviti mjesta za mašnu. I kako bi dobili lijepi kraj, ove zadnje biljke ćemo okrenuti na drugu stranu i plesti obrnuto kako bi kraj bio ljepši. Odlična stvar kod vjenčića napravljenih od suhog bilja je ta što mogu trajati ne samo mjesecima, već godinama. Ono što vam je najvažnije, učinite dosnažnim. Osnažite sebe, svoje ciljeve, svoj dom. Osnažite svoj svijet. IONIQ 5 100% električni. Novi IONIQ 5 može biti vaš već od 3700 kuna mjesečno. Ode, teraca spavača, banja, asponistre se vidi, šest zvijezdica, ili se reče zvijezdica. Ostvarite 20% popusta na sve plahte, Sliptex, poplune i jastuke, te nevjerojatnih 25% popusta na cjelokupni Bilerbeck asortiman. Lesnina, kreirajmo dom zajedno. Pa XXXL popusti. U Lesnini vas čekaju XXXL popusti. Ostvarite od minimalno 10 do čak 25% popusta. Lesnina. Kreirajmo dom zajedno. Puno ljudi voli ruže u vrtu, no ostane razočarana njezinim razvojem. Razlog tomu je pogrešni tretman ove kraljice cvijeća. Kako ruže pravilno posaditi, tretirati i njegovati, doznajte u sljedećim minutama. Vrtni centar Šestine. Mi brinemo o vašem vrtu. Izbor biljaka za sadnju najveći je u proljeće.
Među morem predivnih boja i oblika puno ljudi za svoje vrtove, cvjetne gredice i balkone bira ružu, kraljicu cvijeća. Njen cvijet je nenadmašan, znači taj veliki broj latica koje se tako postepeno otvaraju do punog cvata izgleda fenomenalno. Bujan izgled ruže postiže se stalnom brigom i kraljevskim tretmanom. Osim što je treba kvalitetno posaditi u jedno vrlo kvalitetno i hranjivo tlo i pružiti joj šansu idealnih, znači savršenih uvjeta sadnje, ona je kompleksna iz razloga što je napadaju različiti nametnici, razne vrste ušiju lisnih, neke bolesti, tako da su ljudi kod sadnje ruža obično razočarani kad u 8. mjesecu imaju gole grane bez lišća. Sadimo ih u jesen ili proljeće. U jesen one čiji je korijen baliran u piljevini, a u proljeće kontejnirane sadnice. Uvijek je dobro koristiti kontejniranu biljku, ne samo kod ruža, nego inače u hortikulturi, zato što je ta biljka već sada stvorila kroz neki period, osim krupnog, znači glavnog korijenja i ono sitno korijenje. Tako kontejnirana kad se stavi u rupu, koja je iskopana, znači, po pravilima 50x50 uz prikladan substrat, ona kreće odmah sa razvojem nadzemnog dijela. Dok ova golo korijena se najprije treba ukorijeniti, a onda krenuti sa nadzemnim dijelom. Zato je nju poželjnije saditi u jesen. Proljetnu sadnju treba obaviti do sredine 4. mjeseca, jer tada već kreće njihova puna vegetacija. Na njenom samom početku, kod izboja crvenkastih listova, treba krenuti s prvim tretiranjem. Pritom se ne misli na tretiranje lisnih ušiju i nametnika. Oni se tretiraju u trenutku kad se pojave, jer se može stvoriti rezistencija na neko od zaštitnih sredstava. Već se tretira, dakle, sa nekakvim fungicidima, čime će se spriječiti, znači, pojave gljivica i nekih bolesti na samim ružama. I onda će se kroz cijeli, znači, period vegetacije i cvatnje održati ovako svjež i zdrav izgled. Kako bi ruža ostala zdrava, kod pune vegetacije tretiranje zaštitnim sredstvima preporuča se gotovo svaka 2 tjedna. Kroz cijeli period cvatnje, osim njege i zaštite, potrebna je i redovita prihrana. Ako nemamo mogućnost koristiti stajsko gnojivo, onda bi bilo svakako dobro koristiti neko peletirano gnojivo. Korisno je i prihranjivati putem lista, dakle folijarno s nekom otopinom. Kako bi je zaštitili, neka iskustva su pokazala da nije loše koristiti aminokiseline. Aminokiseline kod biljaka, znači, stvaraju otpornost. Kraljica cvijeća tijekom proljeća i ljeta može imati nekoliko perioda cvatnje, a njen cvijet najraskošniji je u svibnju. Danas vidimo po gradskim nekakvim urbanim gredicama da se vrlo često nakon tog bujnog cvata opet orezuju, prihranjuju i onda dobijemo još možda 1 ili 2 cvata do jeseni. Oduševljava i veliki izbor ruža koje su u ponudi Vrtnog centra Šestine. Od stablašica, floribundi do padajućih sorti. Nekako su ljudi skloni najviše čajevkama i floribundama. Čajevke su, znači, jedna ona uobičajena, karakteristična vrsta ruže, klasičnog cvata. Kod nje je uvijek poželjno na vrijeme raditi rezidbu kako ne bi očvrstla i postala masivna i ružna za pogled, a dok se, recimo, floribunde, koje vrlo često cvatu, nekada u sezoni i do 3 puta, trebaju redovito orezivati na vrlo niske izboje. Ruža voli osunčana mjesta. Njoj je sunce u svakom slučaju velika podrška za cvat. U nekakvoj hladovini, kao i sve biljke koje traže sunce, se uvijek nekako orijentira prema svjetlu, pa onda samim tim i gubi na izgledu. Nije toliko atraktivna, ne razvije tako lijepu lisnu masu, a onda na koncu i cvijet. Ruža je predivna, ali i vrlo zahtjevna biljka. Daje svoj maksimum samo ako joj na tom putu pomognemo. Bilo je to sve u Domu na kvadrat. Dok mi vrijedno pripremamo iduću emisiju, vi uvijek možete posjetiti naš portal dom2.hr. Priloge uvijek možete ponovno pogledati na našem YouTube kanalu Dom na kvadrat, a s vama smo svaki dan i na društvenim mrežama. Lijep pozdrav! Za prekrasan travnjak oko Doma na kvadrat brine se Alko.
Alco. Quality for life.